Ako ima 100 konja pa može ovako ozbiljno ići. Ako pogledate ono tamo brdo, to zapravo nije brdo, to je piramida mjeseca, a mi se trenutno penjemo uz piramidu sunca. Nemojte se smijati. Put na piramidu također je autentičan i datira iz 35.000 godina prije nove ere. Evo nas, dolazimo na njivu. Njiva je ono od tamo. Izgleda da je baš pođubrena. Ono su vrpce stajnjaka na ovoj strani. Biće ovo jedno zanimljivo oranje. Ovo će biti kad ovo zakači, samo će se nakupiti naput. Jel da, to će se sad znači gušti. Suho je zaista, zemlja se čini veoma tvrdom. Vidjet ćemo kako će ovo sad ići dalje. Izgleda teško je opisati koliko je ugaženo. Ovce tu provode čitavu godinu i vidi se njihovi tragovi na zemlji. Zemlja je zaista tvrda. U ovom tu dijelu bila je šupa, zato je ovdje još tvrđe. Tačno ovdje su evo granice.
parkiranje. Ovdje ima hrpa stenijaka koji nije ni naznačen. To su prosto stvari na koje ne možemo utjecati jer njiva nije naša. Ide Holland dosta dobro. Brinuo sam se za ovaj ovdje dio zbog ovog načina kako je razbacano stanje.
vidjeli ste neke snimke iz drona. Posao ide prilično brzo, pa je to stvarno skoro završeno. Volam ide realno jako. Brazda ne može biti prava iz razloga što njiva nije prava, odnosno mi moramo pratiti pravac njive, a njiva je prosto kriva cijela u svim smjerovima i u svim krajevima, tako da uspjeli smo koliko smo mogli upraviti. Skretanje u brazdi nije preveliko. Već ponestaje prostora za okretanje. Tako da će pokojnije sad odmah završiti uretine. Evo kako izgleda uzorano. Zemlja je sva ispucala i vidi se da je to bilo zaista tvrdo dok su se ovako lomile brazde. Ali evo, prilično je poravnato. I to će se još srediti kad tu prođe freza, odnosno kad se pripremi lijepo. To će biti odlično. Kraju.
Ostali su još ova tamo uvrata i to će biti završeno oranje ove njive. To je to. Završeno oranje. Evo ga, gotovo za manje od sat vremena. Koliko smo ovdje računali? Prije do ovo. Što je solidan prosjek.